Prosječni domaći ulagač trenutno orijentiran prema konzervativnim i obvezničkim strategijama. Zašto je danas došlo vrijeme za promjenu svijesti investitora? Razgovarat ću sa našim ekspertom za mješovite strategije, gospodinom Darijem Bilkanovićem. Dario, dobro nam došao. Hvala, dobar dan. U potrazi za prinosom okruženje niskih kamatnih stopa sve više investitore tjera prema nekakvim drugim strategijama. Što nam možeš reći o tome? Pa da, evo, trend vrlo niskih kamatnih stopa je već jako dugo traje i kako sad izgleda i traće još neko vrijeme, vjerojatno još nekoliko godina. U biti, mi se nikad do 2009. nismo ni izašli iz, ajmo to tako reći, moda niskih kamatnih stopa. Samo su se prvo one počele vidjeti na depozitima, onda se iz depozita su počeli se ljudi više prebacivati u obvezničke strategije i evo, a sad smo došli i praktički došli smo u tu fazu da i obveznici imaju relativno niske ili vrlo niske prinose. A možeš li nam specificirati koliki su to prinosi, kolika je ta razina prinosa o kojoj pričamo? Pa recimo, evo, kao samo za primjer, prije nepune 2,5 godine hrvatske državne obveznice desetogodišnje su bile na oko 2,75, sad su na oko 0,5% nose prinos, odnosno kamatu, ako hoćete tako. Da, zanimljivo. A znači li to da je 2020. godina utjecala na to ili je nekakav drugi splet okolnosti posrijedi? Pa kao što sam rekao, to je trend koji već traje već praktički 10 godina i u biti na početku 2020. se činilo da bi se možda te vrlo niske kamatne stope, naročito u Europi, da je možda postoje neke naznake da će za godinu, na primjer, ili dvije početi Europska centralna banka dizati kamatne stope na eur i da će onda on nastaviti i u drugim zemljama to. Ali onda je naravno došao COVID pandemija i u biti 2020. zapravo samo odgodila to nekako predviđanje dizanja kamatnih stopa za još nekoliko godina dalje. Praktički, znači da zaključimo, taj trend već postoji već dugo vremena, već 10 godina, a on se još zapravo ubrzo, odnosno produžio u svom trajanju sa samom pandemijom. Znači 2020. zapravo nije samo loše stvari nam donijela, ipak smo nešto i naučili. Reci mi, da li imaš kakve poruke koje bi ti prenio investitorima? Što smo zapravo naučili, odnosno što nas je naučila 2020. godina? Pa dobro, 2020. godina, kad sve sumiramo i podvučemo i vidimo samo početak godine, kraj godine, ne izgleda nešto spektakularno u investicijskom smislu, ne? Ali u međuvremenu smo i vidjeli veliku volatilnost. Vidjeli smo prvo u onom, kako se sjećate, 3. mjesecu praktički raspad sve financijske imovine i obveznice, dionice i slično i onda brzi oporavak. Ono što možemo zaključiti iz cijele te priče da ipak investitori bi trebali gledati svoja ulaganja u dužem roku, odnosno gledati svoje ulaganja kao dio svoje životne priče, ajmo to tako reći. Znači imati svoje životne ciljeve i imati vezane financijske ciljeve za svoje životne ciljeve i onda naravno u cijelom tom razdobljima bit će i kriza i bit će i relativno dobrih razdoblja i u tom smislu se ne moraju bojati, odnosno ajmo reći izlaziti iz svojih investicija na svaki loši znak. Za zaključiti je da u konzervativnim strategijama ulagači praktično više nemaju što tražiti, je li to točno? Odnosno, možeš li nam ti ukratko predstaviti mješovite strategije koje se izgleda sve više nameću kao nekakva budućnost svih investitora? Pa ja bih to rekao ovako, mislim, Hrvatska u tom smislu možda malo specifična. Mi smo od prije povijesno navikli da su kamatne stope na depozit bile vrlo visoke i onda su ljudi držali velike iznose u depozitima, praktički nisu držali u drugoj financijskoj imovini u smislu fondova, dionica i slično. Uvijek je u portfelju dobro imati više vrsta imovine i uvijek je za dugoročnog investitora je uvijek u portfelju dobro imati dionice. Iako je to rizična imovina, ona na kraju u dugom roku donosi veće prinose od obvezničkih strategija. Znači, generalno je savjet za ljude da možda ne bi trebalo biti samo najkonzervativniji, naravno ovisi o svakoj priči, ali životnoj, ali da ne bi trebali biti, osim možda oni koji su blizu penzije, samo u najkonzervativnijim investicijama, nego da bi, naravno što su mlađi, kroz život trebali imati i riskantnije vrste imovine poput dionica. Znači to je i generalni savjet.
A sad je naročito teško, naravno, kad su kamatne stope vrlo niske, ostati samo u obvezničkim strategijama u smislu očekivanja nekakvih prinosa. Jel? I tako da, u svakom slučaju investitori bi se trebali pomaknuti prema balansiranim ili mješovitim strategijama, ali kažem, to je iz toga što je to i logično. Ne? I sad dobro, to ne znači odmah da moraju, da to nužno mora biti vrlo agresivne strategije ili strategije koje nose puno rizika. Evo, i, na primjer, mi imamo fondove imamo od fondova koji, na primjer Income Plusa koji ima 20% najviše ulaganja u dionice, a 80% obveznice. Pa onda do toga da imamo fond, recimo Intercapital Balanced, koji trenutno cilja 60% dionica i 40% obveznica. U tom cijelom rasponu, znači, ljudi trebaju, s obzirom na svoje preferencije riziku, vidjeti i s obzirom na svoje životne ciljeve, vidjeti u koju bi oni kategoriju spadali ili koji rizik mogu podnijeti. Dario, hvala ti na sudjelovanju, a meni, dragi gledatelji, ništa drugo ne preostaje nego da vas pozovem da se upoznate sa našim balansiranim strategijama na način da nas ili kontaktirate putem maila prodaja@intercapital.hr ili da ugovorite uslugu 1-na-1 savjetovanje putem naše web stranice. Dodatno, možete se pretplatiti na naš YouTube kanal Intercapital Asset Management ili nas pratiti putem naših društvenih mreža Facebook, Instagram i LinkedIn. Hvala na pažnji i vidimo se!